Već četvrtu godinu traje agonija obitelji Bardak koja je bez vlastitog krova nad glavom. Naime, nakon klizanja tla iz lipnja 2010. smješteni su u gradskom stanu, iako su vjerovali kako će se kuća sanirati, do toga nije došlo. Naime, pomoći nije bilo, vlastitih sredstava jednostavno nema. Dalje sam u gradu, dobio sam sad prošle godine na godinu dana, stan su mi podužili, a kako šta dalje, kako vidite sami, ništa. Nabolje ništa ne ide. Kuća stoji kako je, vidite sami, popravka nema, puno novaca treba da se popravi. Ja to nemam, apelujem i opet molim da mi neko pomogne grad, bilo ko grad ili neko, sve isto stoji. Situacija je teška, posla nema, kuća propada sve više. Jedino pravo rješenje je rušenje i ponovna izgradnja. Sad će biti, vidite kako je stanje, kako je, sve se vidi. Da je renoviram, sam ne mogu, ne radim. Još uvijek ne radim, gospođa sama radi, školujem djecu. Šta će biti, ne znam, nešto će biti, nešto moram riješiti, razumijete. Nešto moram riješiti, a šta će biti to, dragi Bog, ne znam. Klizište je ustanovito, jel? Znamo sami. A ne daj Bože da moje brdo krene, vidite, sami snimate, onda to bilo katastrofa, onda haha. Da je pravi na istom mjestu, ja bi napravio, pazite, tu sam i rođen i djeca i sve, ja bi napravio na istom mjestu, ali čega, kako, kako? No, što je sa prodajom? Da li je to jedna od opcija? Baš sam pričao s djecom, jesam razmišljao, ajmo reći ko će to uzeti. To ti cena sad, ima ljudi koji bi možda uzeli za brdo i vikendicu, nešto, jel? Mislim, ja bi se, da je prodam, ja bi sebi neku dvorištu, neku manju kućicu, jel? Napravio nešto da može se živjeti, da je to moje, aha. Ne znam, teško je prodati, da, aha. Mislim, teško, da. Šta će biti, ne znam, vidit ćemo. Bivši branitelj, već godinama nezaposlen, sigurno nije očekivao da će imati ovakve probleme. No to je život i nitko zapravo ne zna što ga čeka iza ugla.